predizborna kampanja ili briga za općinu. Načelnik Gunje od DORH-a očekuje da se ispitaju troškovi obnove stambenih objekata nakon poplave. Sudski vještak utvrdio da su stvarni troškovi gradnje kuća iznosili znatno manje od onoga što je platilo ministarstvo Anke Mrak-Taritaš. HDZ-ovi kandidati za zamjenike gradonačelnika Vinkovaca na predstojećim lokalnim izborima Gabriel Šokićić i Kata Krešić. 12. križni put za mlade Đakovačko-Osječke nadbiskupije prošao kroz Vukovar. Ujedno je to i priprava na predstojeći susret Hrvatske katoličke mladeži koji će se 29. i 30. travnja održati u Vukovaru. Poštovani gledatelji, dobra vam večer na početku dnevnika. Drži vodu dok skupi majstori odu. Tako bi se mogao nasloviti scenarij u Gunji kojim bi se trebale pozabaviti i nadležne institucije, drži to načelnik općine Gunja Hrvoje Lucić. Naime, danas je na konferenciji za medije načelnik Lucić predstavio nalaz sudskog vještaka za procjenu nekretnina prema kojemu je realna cijena četvornog metra kuće u Gunji gotovo upola niža od one cijene po kojoj su radile građevinske tvrtke. Nekada vrlo rado viđena gošća u Gunji. Dobro je, super. Daj, super, odlično. Danas je pak Anka Mrak-Taritaš tema prozivke i optužbi tamošnjih stanovnika, ali i samog dojučerašnjeg joj koalicijskog kolege, načelnika općine. Obzirom na mnogobrojne upite od strane mještana općine Gunja po pitanju medijskih napisa o procijenjenoj vrijednosti kvadrata obnovljenih obiteljskih kuća na području općine Gunja u visini od 1700 eura po kvadratu, kao načelnik općine Gunja bila mi je dužnost i obaveza naručiti nalaz stalnog sudskog vještaka za procjenu nekretnina. S obzirom na to kada je izgradnja kuća u Gunji bila aktualna, troškovnik radova obnovljenih kuća na području općine Gunja, Lucić kaže, nikada nije dobio. Zahtijevao je troškovnik od nadležnog ministarstva graditeljstva, čija je šefica bila Anka Mrak-Taritaš. Prema službenom dokumentu, nalazu stalnog sudskog vještaka iz Zagreba, vrijednost radova nije ni blizu 1700 eura po četvrnom metru, koliko su uzimale građevinske tvrtke. Procijenjena vrijednost troškova građenja s obzirom na način građenja, način gradnje i upotrebljene materijale s uključenim PDV-om iznosi 6800 kuna. To jest sve ukupno sa projektnom dokumentacijom 6940 kuna po jednom kvadratnom metru. U brojkama. Izvođači radova su gradili kuće u Gunji za 1700 eura po četvornom metru, što je 12750 kuna. Nalaz sudskog vještaka kaže da je obnova kuće po jednom četvornom metru najviše mogla stajati 6940 kuna i to uključujući projektnu dokumentaciju. Što je, matematika je vrlo jednostavna, gotovo dvostruko skuplje. Kao naručite nalaze neovisnog stalnog sudskog vještačenja za procjenu vrijednosti nekretnina, očekujem žurno postupanje nadležnih institucija Republike Hrvatske. Procjenjuje se da je vrijednost izgradnje tamošnjih kuća 30.000 eura, a jedna kuća prema troškovniku Ministarstva graditeljstva stajala je i do milijun kuna. Lucić tvrdi da njegovo istupanje u javnost s ovim podacima nema baš nikakve veze s dolaskom lokalnih izbora i s činjenicom da je kandidatkinja za gradonačelnicu Zagreba Anka Mrak-Taritaš opasna prijetnja sadašnjem gradonačelniku Milanu Bandiću u čijoj je stranci Lucić. Međutim, to nema nikakve veze sa time, sa gospodinom Bandićem. To bi više utjecalo na moju kandidaturu, ljudi misle da sam ja uzeo taj novac. A tu se radi o milionima i ljudi u Gunji sad trenutno misle da sam ja uzeo taj novac, da sam ja zajedno bio sa gospođom Mrak-Taritaš i njenim suradnicima i da sam, kaže, stvarno uzeo novac. Međutim, općina Gunja, a ja kao načelnik, nismo imali baš ništa sa obnovom. Lucić je iznio i kako je prva kuća u Gunji nakon poplave izgrađena kumu bivšeg premijera Zorana Milanovića, te da kada su tamošnji stanovnici to saznali, izgradnja je bila stopirana, no uzaludno, jer je već 80% kuće bilo izgrađeno. Dok neki ni danas, kaže, nemaju krov nad glavom.
a najgore su, čini se, prošli oni koji su obnovu htjeli samostalno raditi sa 70.000 kuna pomoći države. Suosjećanje je stradalima u poplavi potrebno i treba ih razumjeti, no nameće se pitanje zašto načelnik nije ranije progovorio. Žao mi je što sam pogriješio, što nisam to tražio pismeno, nego sam sve tražio usmeno, jer sam tada bio član SDP-a i normalno nisam razmišljao, eto. Tko će koga, ako se leđa ne podmetnu za svoga. Čini se, s dolaskom lokalnih izbora, leđni mišići popuštaju. Iako ovo liči na bitku za Zagreb, koja se vodi čak na istoku Hrvatske, i to u Gunji, u kojoj pljušte optužbe prema jednoj od kandidatkinja za prvu zagrebačku gradsku stolicu, načelnik Lucić tvrdi kako mu već tjednima mještani upućuju razna pitanja i prigovore, a da je nalaz sudskog vještaka tek sad stigao i kako to nema nikakve veze s lokalnim izborima. A mi u nastavku o lokalnim izborima. Poznata su imena HDZ-ovih kandidata za zamjenike gradonačelnika Vinkovaca. Danas je naime održana sjednica gradskog odbora HDZ-a Vinkovci pod predsjedavanjem predsjednika gradskog odbora Mladena Karlića. Glavna tema sjednice bile su pripreme za lokalne izbore. Istaknuto je između ostaloga kako je gradski odbor Hrvatske demokratske zajednice Vinkovci donio odluku o sporazumu o političkoj suradnji kojom potvrđuju zajednički izlazak na izbore i suradnju s Hrvatskom strankom umirovljenika i blokom Umirovljenici zajedno. Objavljeno je i da će kandidati za zamjenike gradonačelnika na izborima biti Gabriel Šokićić i Kata Krešić. Nakon dugog iščekivanja počeli su radovi na pješačko-biciklističkoj stazi Kuševac-Đakovo dužine oko 1000 metara. Staza je od velikog značaja prije svega za bicikliste prigradskih naselja Kuševca i Ivanovaca-Đakovačkih koji su primorani koristiti državnu cestu. Doprinijeti će ovaj zajednički projekt grada Đakova i Hrvatskih cesta vrijedan oko 2 milijuna kuna, nadaju se, i smanjenju broja prometnih nesreća na tom potezu. Iznimno prometna državna cesta D7 koja prolazi kroz Kuševac i Đakovo za bicikliste više neće biti tako opasna. Naime, u izgradnji je za njih sigurnija varijanta biciklističko-pješačka staza. Izgradnja biciklističko-pješačke staze zasigurno je u vidu sigurnosnog aspekta jedan od bitnih elemenata i za mještane prigradskog naselja Đakovački Ivanovci, ali i za mještane prigradskog naselja Kuševac. I na ovaj način su spriječene i mnoge, dakle, moguće prometne nesreće ovdje na ovoj državnoj cesti. Biciklisti su svoj spas dobili zahvaljujući zajedničkom projektu grada Đakova i Hrvatskih cesta vrijednom gotovo 2 milijuna kuna. Toliko, naime, košta izgradnja staze Đakovo-Kuševac dužine oko kilometar. I ova biciklistička staza se nastavlja kroz Teslinu ulicu, zatim kroz Nazorovu ulicu, kroz Mažuranićevu ulicu, pa sve kroz Domjanovićevu ulicu do prigradskog naselja Đakovački Pisak, odnosno do Jošave. A tim putem neće se služiti samo iz potrebe i sigurnosti. Pogled sa staze natjerat će, vjerujemo, i mnoge bicikliste da upravo zbog prirode zapedaliraju ovim putem. I sa samim time očekujemo i razvoj i cikloturizma i kontinentalnog turizma na području grada Đakova. Dodatnu notu vizualnoj atraktivnosti staze dodat će planirani most preko jezera, koji je inače bio i najveća prepreka ranijoj realizaciji ovog projekta. Ovakvih staza inače u đakovačkoj budućnosti bit će mnogo više. Grad Đakovo uporedo radi projekte za pješačko-biciklističkih staza u ulici Franje Račkog i ulici Ante Starčevića, gdje će definitivno te glavne ulice, žile kucavice grada Đakova, biti pokrivene, dakle, sa pješačko-biciklističkim stazama. To je gotovo 50 km novih biciklističko-pješačkih staza. Završetak radova staze Đakovo-Kuševac očekuje se za 6 mjeseci, a u budućnosti, napominju predstavnici gradskih vlasti, nastojat će sva prigradska naselja povezati s Đakovom biciklističko-pješačkim stazama. U Vukovaru je održan 12. križni put za mlade Đakovačko-Osječke nadbiskupije. Čak 2000 mladih hodočastilo je putem dugim 22 km od memorijalnog groblja žrtava iz Domovinskog rata do crkve Gospe Fatimske u Borovu naselju. Bila je ovo uvertira za susret Hrvatske katoličke mladeži koji će se održati također u Vukovaru, i to 29. i 30. travnja pod geslom Krist nada naša.
Mladeži okupljene oko križa na memorijalnom groblju žrtava iz Domovinskog rata u Vukovaru kao da nije bilo kraja. Rijeka ljudi, njih 2000, zalog je da za budućnost u duhovnom smislu ne bi trebalo brinuti. Svatko je ovdje u Vukovar sa sobom ponio svoje životne križeve, s ciljem predati ih Gospodinu. Dolazimo iz Župe Uznesenja Blažene Djevice Marije Starih Jankovaca. Ima nas iz Novih i Starih Jankovaca i okolnih mjesta koje su sastav Župe. I eto, vrijeme korizme i odskupljenja i tog nekog kreposnog življenja smo ovdje. To je za mene znači, jedan od dragih događaja, s obzirom da sam i u organizaciji koji rado posjećujem i koji evo, u korizmi predstavlja jedan od načina na koji činim jednu malu žrtvu za Gospodina. Baš mi imam prilično problema u životu i treba mi konačno malo mira. Nadam se da će mi pomoći. A mir i snagu za dalje u životu došli su potražiti na 12. križni put za mlade Đakovačko-Osječke nadbiskupije, koji je i ove godine organizirao pastoral mladih. Ovdje su mladi stigli otvorenog srca. Većinom radi druženja i radi vjere. Pa zajedništvo, ova mladost uvijek onako nekako motivira da život može biti bolji i da je u biti lijepo živjeti ovdje, tako da evo uz Boga je to sve lakše. Ovaj duhovni događaj bio je uvertira u ono što je ovaj mjesec u Vukovaru, a to je susret Hrvatske katoličke mladeži, koji će se održati u Vukovaru 29. i 30. travnja pod geslom Krist nada naša. Za nešto manje od mjesec dana čeka nas susret Hrvatske katoličke mladeži, ali brojno stanje je ipak relativno dobro, što bi reklo da mladi žele. Žele otići nekima možda jako malom broju ljudi izlet, ali definitivno hodočašće i molitva i ono što mogu doživjeti na križnom putu, to vrate u svoje obitelji, to vrate u svoje župne zajednice. Vjera i to posebice mladog čovjeka u današnjem vremenu upravo je ono što nedostaje Hrvatskoj. Svjetlo na kraju tunela danas je zasvjetlilo u Vukovaru. Mladi su se kretali na relaciji dugoj čak 22 km. Po završetku služeno je misno slavlje u crkvi Gospe Fatimske u Borovu naselju, koje je predvodio Đakovačko-Osječki nadbiskup Đuro Hranić. Na izborno izvještajnom saboru Udruge dragovoljaca i veterana Domovinskog rata grada Otoka za predsjednika je izabran Josip Varga, koji je i do sada obnašao tu dužnost. Prije samog sabora članovi ove udruge ugostili su predstavnike Udruge veterana Brodosplit iz Splita. Polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća podno spomen obilježja u središtu Otoka, članovi Udruge dragovoljaca i veterana Domovinskog rata grada Otoka odali su počast poginulim zrakoplovcima i braniteljima. Počast su im odali i gosti iz Splita, koji su u Slavoniju stigli po treći put, a u Otok drugi put. Ono što danas najviše volimo i cijenimo, to su naši ljudi, naši suborci, naša domovina, a od svih naših krajeva Slavonija i Vukovar su nam u srcu. Gdje su, kako kažu, uvijek srdačno prihvaćeni. A bit će tako i dalje, napominju domaćini koji su održali izborno izvještajni sabor na kojem je odlučeno da Josip Varga i dalje ostaje na čelu udruge. Imamo oko 160 članova, u zadnje vrijeme imamo dosta umrlih hrvatskih branitelja, dosta branitelja odselilo s ovog područja. Svjesni smo situacije da nam odlaze mladi. Što im posebno teško pada. Žalosno, mi koji smo se borili da tu ostanemo na ovim područjima, sada ljudi odlaze. Bitku u Domovinskom ratu su dobili, a sada će se boriti za ostanak svojih sugrađana u Otoku. Olakšat će im njihov rad i nove prostorije u koje su se uselili u prosincu prošle godine. Znači sad možemo raditi, djelovati normalno, sastajati se i kvalitetnije raditi. Jednostavno do sad smo, nismo baš imali te uvjete, morali smo se sastajati privatno, ovo to nije bilo ono najbolje. U kojem im se slobodno svi branitelji mogu obratiti sa svojim upitima. Knjiga Hrvatske novinarske tragedije 1945. do 1995. u kojoj autor Tihomir Dujmović analizira stradanja hrvatskih novinara za vrijeme jugoslavenskog komunističkog režima, ali i tijekom Domovinskog rata, predstavljena je i u Vinkovcima. Knjiga, kako autor napominje, donosi brojne, potpuno nepoznate i do sada neotkrivene podatke o tragedijama novinara. Unutar korica ove knjige podaci su o kojima, kako autor Tihomir Dujmović kaže, šira javnost ne zna ništa. Knjiga, ja bih rekao, po prvi put na jednom mjestu otvara tragične sudbine novinara 45. novinara 71. i podsjeća na
tragične pogibije novinara iz 1991. godine, o čemu se, nažalost, isto tako vrlo malo i vrlo slabo govori. Knjiga donosi pojedinačne nesretne sudbine novinara koji su pisali i stvarali za vrijeme NDH. Precizno govoreći, brojke sljedeće. 38 novinara je ubijeno nakon 8. svibnja 1945. Dvojicu su ubili u Drugom svjetskom ratu Ustaše, dakle ukupno je ubijeno 40 novinara. 101 novinar je dobio doživotnu zabranu pisanja, 131 je pobjegao van, nekoliko desetaka je promijenilo profesiju pod pritiskom. Toliko novinara primjerice u tom razdoblju nije ubijeno u Njemačkoj, Japanu i Italiji zajedno. Kad uzmete ovi 45 i ovi 71, imate 500 novinara koji su zabranjeni, protjerani, ubijeni, sudski gonjeni. Da živimo u Kini bilo bi previše. Važnost ove knjige, napominje autor, nije samo u objavi ovih zastrašujućih podataka, već da se konačno i krene u suočavanje s prošlošću, s komunizmom zbog kojeg su mnogi izgubili glavu, zbog kojeg na koncu i danas brojne kosti leže u neotkrivenim masovnim grobnicama. To nije knjiga eseja, kolumni, tekstova, ali mislim da je knjiga silno važna. Bez ove knjige nije moguće razumjeti hrvatsku novinarsku povijest. Na kraju uratka autor čitateljima donosi i pregled ubijenih novinara u Domovinskom ratu, kojih je do sredine studenog 1991. ubijeno 18. Povodom Svjetskog dana autizma, koji se obilježava 2. travnja u Vinkovcima, je održana glazbena radionica za djecu sa autističnim potrebama. U prvom dijelu radionice djeci su predstavljeni glazbeni instrumenti, a kako bi se upotpunila cjelina u drugom dijelu, dobili su i priliku sami se okušati u sviranju. Radionicu su organizirale profesorice glazbene škole Josipa Runjanina, Jasmina Krha, Katarina Bautić i Dinka Peti, a na istoj su mogli sudjelovati svi zainteresirani. Tako su osim djece iz Vinkovaca sudjelovala i pojedina iz Osijeka. Danas smo organizirali jednu glazbenu radionicu sa djecu s poremećajima u autističnom spektru, jer jedan naš učenik Edi ide kod nas u glazbenu školu, pa da malo i njima približimo glazbu i sviranje na instrumentima. Pa učiteljice su mi rekli da sam dobila 5 i izvjesna sam svirala klavir i violinu i zato mi se super sviđa. Danas je 1. travnja, već tradicionalno dan za šale. Po starom običaju svake godine 1. dana travnja ljudi se međusobno šale i varaju jedni druge bezopasnim smicalicama, a nakon što nekoga nasamare obznane mu to aprililijem. A o tome postoje oprečna mišljenja. Jedni, takozvani aprilili, smatraju manipulativnim i nepristojnim, jer se temelji na likovanju nad tuđom nevoljom i uživanju u prijevari. No većina psihologa ima pozitivan stav. Šaljenje, kažu, može biti dobro za zdravlje jer donosi sve prednosti smijeha, kao što je oslobađanje od stresa i depresije, smanjuje tlak i ublažava srčane tegobe. Postoje i liste najboljih aprilili šala koje se sastavljaju kako bi se pokazali najkreativniji primjeri slavljenja ovog običaja. A za razliku od nekih ranijih godina, mi vam u večerašnjem dnevniku nismo pripremili aprilili priču. Razlog tomu nije to što nismo imali volje i ideja, čak naprotiv. No shvatili smo, makar ćemo možda i zvučati ogorčeno i pesimistično, da se nemamo baš na što našaliti. Da smo šalu povodom 1. travnja gradili, na primjer, na nekom primjeru iz politike, možda uopće ne bi zvučalo kao šala, jer toliko nam toga naši političari svakodnevno priušte, što se čini kao prvotravanjska šala, da bi nam bilo teško dokazati da se šalimo. Kada smo u našoj redakciji pomislili osmisliti prilog, odnosno prvotravensku šalu na hrvatsku svakodnevicu i primjerice stanje u gospodarstvu, to nam se tek učinilo nemogućim, jer je naša stvarnost takva da se nerijetko čini kako se netko s prosječnim hrvatskim građanima zapravo šali, kada su nas uspjeli do ruba dovesti pokraj tolikog prirodnog bogatstva. Dakle, bilo kakva šala u tom kontekstu učinila nam se neumjesna. Pomislili smo onda na onu izreku: inteligentni se šale na svoj, a iskompleksirani na tuđi račun, pa smo vam htjeli ponuditi malo smijeha. No ubrzo se nametnuo zaključak da bi to tek moglo zvučati kao neslana šala. Stoga, cijenjeni gledatelji, nećemo ni o Vinkovačkoj televiziji pričati. Samo ćemo vas pozvati da ju i dalje gledate. Dnevnik je gotov, ne zaboravite Gerberove čarolije i W Sound. Hvala što ste bili s nama, doviđenja.